Te zaključila da je od 74 delegata kongresa glasovanjem pristupilo njih 70, od čega su 2 glasačka listića nevažena, te je sa 68 važećih glasova za novog glavnog tajnika sindikata pomoraca izabran gospodin Neven Mela. Branko mi je da dobro usporedu, ovo je podsjeća na Čaušesku, a ne mogu da ovo završio. Dragi moji prijatelji, drage moje prijateljice, hvala vam na povjerenju. Hvala na povjerenju i nadam se da ću ga ja u budućem periodu uspjeti ispuniti. Da ću ispuniti onaj plan koji sam zacrtao, nadam se da ćemo za 5 godina, ne na ovom istom mjestu, a na nekom drugom kongresu, s ponosom pogledati unazad. Prvo to želim sebi, zbog sebe, i zbog vas, i zbog sindikata pomoraca, i zbog naših članova. Solidarnost, zajedništvo i kolegijalnost, te 3 riječi kad se danas spomenu više nisu toliko popularne. Danas živimo u nekom drugom svijetu, u svijetu pojedinaca. Ja još uvijek vrlo vjerujem u te 3 riječi. Smatram ih najvažnijom polaznom osnovicom mog budućeg rada i rada sindikata pomoraca i svakog sindikata kojega smo mi članovi, kojega ćemo biti članovi i kojega nećemo biti članovi. Bez toga nema budućnosti ni sindikat, a tako ni sindikat pomoraca Hrvatske. Iskreno i najiskrenije, član će biti u središtu. On će biti u središtu pozornosti, on je smisao našeg postojanja. Bez članstva mi nemamo smisao, nijedan sindikat nema smisao i naš rad u konačnici će biti opet rastavljan u rukama pojedinaca, a onda smo slabi. Neću dugo držati, ja ne znate da nisam od velikih gorova, nisam veliki političar i nemam namjeru to postati. Više volim biti kratak i britak. Hvala vam još jednom, stavili ste mi veliki teret na leđa. Najviše od svega ja zahvaljujem svim svojim budućim i sadašnjim kolegama i kolegicama. Jedino čemu se stvarno radujem, to je rad s njima, jer ta ekipa je odlična, to je mlada ekipa. Ponosan sam već na njih, a siguran sam da će do kraja mog mandata biti još više. Hvala Vlado, hvala Predrag, vama obojici, vama dvojici starih mačaka koji znate sve kao što sam rekao. Naučili ste ove mlade dečke da rade svoj posao, ja ću tu biti nekakav koordinator i potrudit ću se da oni dadu najbolje od sebe kao što oni znaju. Ja ću dati krila. Hvala vam još jednom, živjeti. Ovime smo došli do kraja našeg dnevnog reda. Promijenite mjesta. Neću još tamo njegov želati. Promijenite mjesta. Zamijenit ćemo mjesta na sljedećem kongresu. Došli smo do kraja i samo da zatražim, obzirom da imamo završnu raspravu po potrebi, ako neko ima potrebu da se obrati kongresu, sad je trenutak. Nema nitko, onda vam zahvaljujem na dosadašnjem radu. Ovime zaključujem 6. kongres sindikata pomoraca Hrvatske uz napomenu da članovi središnjeg odbora novog izabranog ostanu u ovoj prostoriji gdje će imati prvu konstituirajuću sjednicu sa samo jednim, odnosno dvije točke dnevnog reda, a to je konstituiranje i razno ako bude bilo potrebno.
Predajem štafetu i mičem se sa ovog mjesta.